A mi ćemo sada u našem programu pozdraviti i našeg posljednjeg gosta za večeras ovim telefonskim putem, a to je monsignor Mile Bogović. Hvaljen Isus i Marija. Lijepi pozdrav. Uvijek. Evo, moramo napomenuti, Crkva hrvatskih mučenika najveća je crkva na Udbini i Hrvatsko je nacionalno svetište. Vi ste zapravo idejni začetnik ovog projekta i moramo sada reći razlog zašto smo vas i uključili, a to je da evo Udbina ovih dana ima jednu specifičnu situaciju, a to je cijelo mjesto je dakle u karanteni, no situacija je sve bolja i bolja, već dva dana nema novo oboljelih. I s te strane možemo reći da ponovno zapravo vidimo jednu nadu, jednu vjeru u pozitivan ishod. Možemo li ovu simboliku tadašnje vaše želje crkve hrvatskih mučenika tog mjesta koje je baš u Udbini povezati s ovom današnjom situacijom? Svakako da svagdje gdje je patnja, gdje je nevolja, tu se sve može povezati i sa svakim križem, pogotovo sa križem Isusa Krista, a i sa svom patnjom koja se dogodila našemu narodu i na Udbini i na drugim mjestima. Ja sam se time na neki način cijeli život bavio. Pa dakako da te poveznice ja vidim, a sada koliko uspijem to protumačiti drugima, to svakako nije moje. Kako promišljate evo današnju situaciju i dakle ovu krizu i naše vjernike koji su zahvaćeni na ovaj način? Pa svakako ja sam sada ovdje u miru. Mm-hmm. Rekli bismo da smo mi svi ovdje u Lici u svojevrsnoj samoizolaciji, jer na jedan kilometar ima samo 14 ljudi. To je već jedna patnja, jer je jedno promišljanje sudbine i ovog kraja i našega naroda. A tu je i Udbina, pa na neki način kada se ovo događalo, mislio sam da jednostavno taj naš stožer i ne vide ovdje da mi postojimo, a sada odjednom je buknulo to, postali smo interesantni kada je došao koronavirus nama u posjet i onda smo i mi postali interesantni. Ali to je ta muka ovoga kraja, ovoga naroda koji je jasno više puta i bez raznih virusa jer je jako utučen, osamljen i napušten i zapušten. Evo, jedna vaša poruka nade za sve vjernike u tom kraju, ali i sve nas. Pa svakako ja bih htio poručiti narodu da smo s njime, da nismo otišli od njega. Danas kada sretnem nekoga ovako, nekako malo me je stid kao da ljudi osjete da smo im postali daleki. Da jednostavno smo ih prepustili nekome drugome, da on sve koordinira i ordinira, a svi ćemo mi biti jedna vojska slušatelja. Evo, to je moj taj dojam koje me muči. Jesmo li mi doista smjeli u tom okviru, u tom omjeru prepustiti, pa čak da neki stvara mogućnosti za moje djelovanje, za djelovanje crkve. Ja ne znam kako drugi misle. Slušao sam vaše sugovornike, ali nisam čuo neki
neki jasan odgovor. Ja mislim da u ovo vrijeme mi trebamo doista preuzeti inicijativu i nikome ne prepustiti da odrađuje naše zadatke, jer on zato nije kompetentan. Da mi znademo riješiti one naše kršćanske crkvene zadatke, a onda tu treba se i dogovarati i razgovarati i dopisivati i tako dalje i tako dalje. A nekako kao da je to sad sve utihnulo, sada mi smo dignuli ruke, neki drugi drži volan u ruci. Se ne čini najbolji način. Oče biskupe, da budemo konkretniji, Don Mihovil ovdje, znači na neki način ovo je poticaj zapravo biskupima da preuzmu još jedanput odgovornost i da na neki način ne prepuste državi da odlučuje o vjerskim stvarima. Jel razumijem dobro ovo što govorite vi? Pa mislim u tom smislu, jasno kada je uzburkano more, jer treba svaki znati što treba raditi, jer ne otići na dopust. Ja ne kažem da su drugi otišli, nego da bi bilo potrebnije već sada u ovo vrijeme vidjeti kako reagirati, ne čekati da nam stožer kaže, nego da mi po svojim unutarnjim zakonima i crkvenim zakonima i Božjim zakonima znademo reći danas ovome narodu onu riječ koju Bog bi preko nas htio poručiti. Dakle, to bi trebalo. A dakako onda i pripremiti se kada ovo sve završi. Jer ja se bojim i jako me je strah da će nakon ovoga ostati sakatih i kljastih, ne možda toliko u tjelesnom, fizičkom smislu, nego u mentalnom smislu. Ali to se može nazrijeti već sada ako se dobro prati što se događa. To znači uključiti se svom dušom, svom snagom, svom voljom u ove prilike koje su sada i nastojati, što bi rekao, je li kršćani svaki, u uskrsnom duhu pročitati ovo vrijeme i protumačiti ga drugima. Evo, hvala vam najljepša na vašem vremenu, na uključenju u našu emisiju i na ovom razgovoru. Hvala i vama isto. I lijep pozdrav i svima čestitam Uskrs, još i ovaj uskrsni dan, pogotovo našoj braći pravoslavcima kojima on dolazi. Hvala, pridružujemo se ovim čestitkama. Svako vam dobro, hvaljen Isus i Marija. Hvala lijepa.